Dobar dan, dragi posjetitelji, i dobrodošli na Kreativnu riznicu. Pozdravljamo vas u ime programskog i organizacijskog odbora. Po četvrti put će sudjelovati u sklopu Kreativne riznice, ovaj put s učenicima komornog sastava, nastavnica violine, glazbene škole Franje Kuhač Osijek, Josipa Erhard. Osim što predaje violinu, vodi i srednjoškolski gudački orkestar, te predaje komornu glazbu. U slobodno vrijeme istražuje razne digitalne alate koje implementira u svoju nastavu. Komorna glazba izvor je i početak glazbenog stvaralaštva. Od najranijih vremena ljudi su stvarali glazbu ili izvodili glazbu u manjim ili većim skupinama. Danas predstavljamo komorni sastav, duo violina i glazbu skladanu baš za ovaj instrument. Ove godine na Kreativnoj riznici imat ćete priliku poslušati koncert učenika komornog sastava pod nazivom Komorni trenutak. Uživajte! Thank you.